Tokom školovanja i odrastanja mnogi mladi ljudi pronalazeći sebe planiraju kojim tokom i putem život treba da se odvija. Preispitivajući želje, interesovanja i gradeći put ka cilju, životne raskrsnice stvaraju nedoumice. Te nedoumice mnogi zbunjuju u sopstvenim željama i ciljevima. Na pola puta između Prijedora i Banja Luke u selu Bistrica živi 14-godišnja Maja Grabovica. Iako mlada, svoj put je već izabrala. Papir i olovka njena su svakodnevna razbibriga, a likovna stvaralaštva pečat umjetničkog duha. Moja nastavnica za likovno, ona je primijetila da ja stvarno više volim da crtam od ostale djece i ja sam uvijek crtala po sveskama i svojim osam kod kuće, osim nastave. I sad ja sam to njoj često pokazivala i ona je bila jako zadovoljna. I onda je ona jedno vrijeme odlučila da to odnese tamo svojim kolegama umjetnicima i da još pokazuje. I oni, njima se to svidlo i onda su oni pokazivali još drugim umjetnicima dok nisu ovi akademski slikari vidjeli. I njima se to svidlo i odlučili su da će mi dati da održim izložbu. Zbog velikog talenta koji su prepoznali mnogi akademski slikari, Maja je imala priliku da samostalno izlaže crteže u kulturnom centru UDAS. Sve to ne bi bilo moguće bez velike podrške roditelja koji je postiču u daljem školovanju kako bi postala školovana umjetnica. Majina majka Marina kaže da je Maja još kao djevojčica voljela da slika. Neko se pita zapravo kako dijete tako malo da može da slika kao odrasli umjetnik. Ja stvarno ne znam odgovor na to pitanje zato što ona je jednostavno rođena sa tim. I evo, koliko ste vi podrška i koliko je vi podržavate u tome da ona jednog dana zaista se bavi umjetnošću? Pa ona od nas ima svu podršku, znači to što je ona sebi postavila kao cilj, mi smo tu da je podržimo u svemu. Među školskim drugarima Maja je omiljena jer su mnogi koji je poznaju ponosni na njen likovni izraz. Stvarno mislim da će uspjeti u životu, daleko će dogurati. Naravno svaki njen čas ne može proći bez crtanja. Kod nje je sveska ovako za neki predmet i sveska za crtanje, to je jedno do drugog. Jer čim ona nešto uradi neku lekciju, crtanje je uvijek obavezno. Po knjigama, gdje stigne sveskama. Posljednje 3 godine Maja se bavi crtanjem figura po uzoru na japanske crteže. Proučava ljudske portrete i izraze lica, naročito inspirisana gotičkim stilom. Kaže da će po završetku osnovne škole upisati grafički dizajn, a sve zaokružiti Akademijom umjetnosti. Ne sumnjajući u Majinu darovitost, sigurni smo da je ovo početak jedne lijepe umjetničke priče koju će ovjekovječiti mnoga likovna djela.